Ženska grupa Korak sudjeluje u novom projektu. Radi se o trogodišnjem programu Mreža podrške i suradnje žrtvama i svjedocima kaznenih djela. Nositeljica programa je Ženska soba, centara za seksualna prava, u suradnji s 10 organizacija civilnog društva iz cijele Hrvatske, među kojima je i Korak. Program se provodi do kraja 2020. godine, a kroz njega će Korak proširiti opseg djelovanja jer će pružati pomoć i podršku svim žrtvama, a ne samo onima obiteljskog nasilja. Pomoć će osim u Karlovačkoj djelatnici i volonterke Koraka pružati u Ličko-senjskoj županiji. S jedne strane najprije se ide na podizanje znanja, kompetencija, vještina predstavnika organizacija civilnog društva koji će pružati ovu novu uslugu, dakle podršku i pomoć žrtvama i svjedocima kaznenih djela. Nakon toga naravno samo pružanje te podrške i pomoći koje će biti kroz različite oblike. Znači to će biti pružanje nekih osnovnih informacija, pružanje emocionalne potpore žrtvama i svjedocima, što je dosta važno. Zatim pružanje psihosocijalne pomoći, savjetodavne pomoći, pratnja na sud, pratnja na neke druge institucije kao što je recimo policija ili centri za socijalnu skrb, i to je zapravo vrlo bitno jer ljudi se tu često ne snalaze. U 13 hrvatskih županija nisu osnovani odjeli za podršku žrtvama i svjedocima. Među njima je i Karlovačka, a u njima će se zahvaljujući ovom projektu pružati pomoć i podrška žrtvama i svjedocima. Mi do sad već jesmo kroz našu nekakvu redovnu djelatnost pružali pomoć ženama, žrtvama nasilja. Neke smo pratili na sud kad je to bilo moguće, neke nismo. Pružali smo savjetodavnu pomoć, pružali smo psihološku pomoć, znači pravnu pomoć, odvjetničko zastupanje i slično. Ali velim, pratnje na sud su bile kad je to bilo moguće, kada mi je to bilo dopušteno. Odlična stvar kod ovog programa je što znači udruge koje sudjeluju u njemu će moći sve one koji budu zainteresirani, znači sve žrtve, odnosno svjedoke, pratiti na sud, zato što smo svi mi koji smo u tome prošli provjeru Ministarstva pravosuđa, znači zadovoljili smo sve kriterije, plus još proći ćemo edukacije kako se to radi. U edukacijama uz djelatnice Koraka sudjeluju i dvije volonterke, jedna za Karlovačku i jedna za Ličko-senjsku županiju. One će dežurstva odrađivati na sudovima. Do sada ovakvih projekata nije bilo. Udruge su odrađivale nešto, no ne na ovoj razini. Ovakvi medijski istupi koji su nam također spadaju u aktivnosti koje kroz program radimo će sigurno doprinijeti tome da ljudi uopće saznaju, znači da sad, znači prije su možda žensku grupu Korak ili tako u nekim drugim županijama, neke druge udruge, ali u ovom slučaju govorimo nama, znači identificirali, aha, oni pomažu ženama, žrtvama nasilja i ok, i djeci koja su naravno sa tim majkama, sa tim ženama. A sad zapravo će biti jako važno uopće ljude upoznati da mi sad radimo i jednu širu uslugu. Znači da sad više ne pomažemo samo ženama žrtvama nasilja, nego općenito žrtvama kaznenih djela i prekršaja. Znači i žrtvama i svjedocima. Program financijski podržava Ministarstvo pravosuđa Republike Hrvatske, a edukacije bi trebale biti završene ovog proljeća. Nakon toga može se očekivati početak rada na terenu.